U ispunjenoj sportskoj dvorani Medulinske osnovne škole dr. Mate Demarin održan je borilački spektakl FNC 16 Memorial Damir Demarin. Načelnik Ivan Kirac iskazao je zadovoljstvo činjenicom da je FNC organizacija ponovno odabrala općinu Medulin za promociju borilačkih sportova. Dodao je i kako posebno veseli činjenica da se ovaj spektakl održava u školskoj sportskoj dvorani u Medulinu te da nosi ime Damira Demarina, zamjenika načelnika čije ime uvijek budi pregršt emocija. Raduje me da se školsko-sportska dvorana u Medulinu popunila, tražila se čak i sjedalica više, a iznimno mi je zadovoljstvo da se borilački sportovi vrše samo unutar ringova, zato jer općina Medulin ima nultu stopu tolerancije na bilo kakvo nasilje, da li to fizičko ili neko drugo, znači tu osuđujemo bilo kakav oblik samog nasilja. Kirac je istaknuo kako su općina Medulin i turistička zajednica općine Medulin spremni za suradnju i potporu pri organizaciji svake sportske manifestacije. Borilačku priredbu organizirala je promocija Fight Nation Championship u suradnji s udrugom za promicanje borilačkih sportova Legija i donijela je 7 profesionalnih borbi. Općina Medulin sudjeluje kroz besplatno korištenje same dvorane, još razne stvari koje mi pomažemo, dok turistička zajednica općine Medulin novčano sufinancira samu ovu organizaciju eventa, a raduje nas i to da je veliki broj posjetitelja došlo van područja općine Medulin, odnosno van Istarske županije, gdje se ostvario određeni broj noćenja u samoj predsezoni, tako da te sve sportske manifestacije, kao što smo imali i nogometni turnir u organizaciji Zagrebačkog nogometnog saveza, Arena Hospitality Grupe i agencije GAT, naravno uz podršku općine Medulin i turističke zajednice općine Medulin, sve se to dešava pred samu turističku sezonu, odnosno u predsezoni, kako bi se cijela turistička sezona popunila, odnosno produžila. Hvala vam. Hvala vama.